Dragi gledatelji, braće i sestre, dobrodošli na proučavanje biblijskih lekcija. Ove subote proučavat ćemo desetu lekciju po redu koja nosi naslov Savršenstvo Kristove žrtve. Što nam piše u uvodnom stihu? Stih iz Hebreja kaže, a on, prinjevši samo jednu žrtvu za grijehe za uvijek, sjede s desna na Bogu, iščekujući od tada, dok se njegove neprijatelje položi za podnožje nogava njegovim jer jednim prinosom on je zauvijek usavršio one koji su posvećeni. Hvala. I odlomak iz knjige Dijela apostola nam kaže da su Pavel i njegovi suradnici navještali opravdanje vjerom u Kristovu žrtvu pomirenja. Prikazali su Krista kao onoga koji je, vidjevši bespomoćno stanje ljudskog roda, došao izbaviti muškarce i žene tako što je živio u poslušnosti Božjem zakonu i platio kaznu za neposlušnost. I u svjetlu križa, mnogi koji nikad prije nisu poznavali pravog Boga, počeli su svaćati veličinu Očeve ljubavi. Evo, u, u ovoj lekciji ćemo upravo i govoriti o toj Kristovoj žrtvi. I možemo mm -hmm. preći na prvi dio lekcije, neučinkovitost žrtvovanja životinja. Zašto žrtve prinesene u zemaljskom svetištu nisu mogle donijeti oprost grijeha? Pa, da bismo ovo razumjeli, prvo trebamo razumjeti koji je smisao opće žrtve. Dakle, žrtva je imala ulogu da netko drugi plati nekakvu kaznu ili nekakvu cijenu, nekakav otkup, kako bi ljudski život mogao biti sačuvan, kako bi on mogao biti spašen. I ovdje mi vidimo da cijena koja se plaća za ljudski život morala biti barem jednaka vrijednosti ljudskog života. Život tih životinja nije bio vrijedan, to je, dakle, nije bio vrijedan jednako kao Ljudski život I dakle da je morala doći žrtva koja je bila Dostojna, koja je bila dovoljno vrijedna Da bi mogla Otkupiti i platiti za ljudske živote I tako je to onda u stvari Jedino moglo biti učinjeno Da je krist Postao ta žrtva koji je bio bez grijeha Koji je bio savršen i bez mane A drugi razlog Zašto žrtve prinesu u zemaljskom sveštištu Nisu mogle donijeti oprez grijeha je taj što su one u stvari bile samo simboli. One nisu u stvari imale, to nije ni, ni u jednom trenutku bio niti cilj, niti njihova svrha da one inako i na koji način donose oproštenje grijeha, nego su one bile, ovdje je zapisano u Hebrejima, da su one bile sjena budućih dobara, a ne sama slika stvarnosti. I idući stih onda dalje kaže, jer je nemoguće da krv bikova i jaraca oduzme grijeha. Da, znači cijelokupan plan tog žrtvenog bogoslužja i on je bio samo taj nagovještaj spasiteljeve smrti za otkupljenje svijeta idemo onda dalje na drugi dio lekcije potpuno prikladan vrhovni svećenik tko je jedini mogao otkupiti grešnika i zašto znači već smo sad spomenuli da to nisu mogle biti životinje ili žrtve životinja nego dostojna žrtva a to je bio krist i ovdje nam, ovdje nam, se govori o tome da te žrtve i prinosi paljenice i okani se za grijeh koje su bile po tom zakonu prinošene. Bog nije mogao prihvatiti kao pravo, dakle, pravi nekakav otkup ili pravu plaću cijenu za grijeh. Kaže to niti ne htje da i ne ugodišati. ali ovdje je opisano da je Krist došao na svijet, uzeo ljudsko tijelo i on je došao i izvršio Božju volju, ovdje nam kaže da je on imao moć dati svoj život i ponovno ga uzeti, i on je dobrovoljno postao ta žrtva, dostojna žrtva, i ovdje kaže njegov život je bio dovoljno vrijedan da spasi čovjeka iz njegovog griješnog stanja. Da, hvala. A sada nas B pitanje nadalje pita, šta je Kristu dalo ovlast da bude naš veliki svećenik? Ovdje se znači govori isto o tome kako su svećenici, dakle, svakodnevno vršili službu i svakodnevno prinosili žrtve, koje nisu mogli oduzeti grijehe, ali Krist je jednom prinio savršenu žrtvu, dakle, prinjevši, prinjevši samoga sebe, mm -hmm. ovdje kaže, jednim najme prinosom za svakda usavrši one koji se posvećuju. E, on je time e, postao taj, mogao postati taj savršeni posrednik i poveznica između Boga i čovječanstva i ovdje kaže on je uh, visio na križu, njegovo, on je na svom tijelu osjetio dakle, kaznu za grijeh, on je patio, to je opisano ovdje dakle, što je sve također podnio i ovdje kaže da je kroz to se otkrilo... Uh, kroz to se otkrilo čovječanstvo i svakom djetetu ljudske obitelji da je za njega osobno Boži sin nosi, pristao nositi taj teret krivnje. I ništa, ne možemo u stvari zamisliti i da bi išta više moglo biti učinjeno što bi moglo dati nekome drugome uh, veću ovlast nego što je to Krist učinio i zbog toga on u potpunosti uh, ima pravo da bude naš veliki svećanik i dostojan je u stvari da izvrši tu službu. Da, i ovdje nam piše da je on to sve napravio iz ljubavi prema nama. Uh -huh. C je pitanje, zašto je Krist, iako je bio potpuno nedužan, umro na križu? Pa, Dakle, već smo rekli, za nas. Uh -huh. e, ovdje se to opisuje u Izaiji, dakle, da je On bio preboden zbog naših prijestupa, sa zbog naših bezakonja, na Njemu bio kazna radi našeg mira i njegovim ranama mi smo isjeljeni. Svi mi, svi smo mi kao ovce lutali, okrenuli smo svaki svojim putem, a Gospod je na Njega svalio bezakonje svih nas. I, Ovdje je u primjer bi to isto navedeno, dakle, da ta sramota, patnja i poniženje, to je bio dio njegove misije. Nije bilo uh -huh. samo da je on trebao umrijeti, nego uh -huh. je on trebao podnijeti i tu patnju, tu sramotu i to poniženje, kako bismo i mi mogli razumjeti težinu grijeha i kako bi u istinu on e, platio cijenu, platio cijenu za grijehe cijelog čovječanstva. I to je, time on postao u stvari kao što smo isto rekli, savršeno, to je savršen posrednik i onaj koji može za nas posredovati pred ocem koji ima zasluge, dakle da je održao, da je održao zakon, ali kao bez, bez grijeha i ostao, i ostao, je dakle bez grijeha, iako je bio bez grijeha je umro za naše grijehe. I onda se ovdje u primjeru dalje govori, to je zadnji dio primjeru, to opisuje da se s njim postupalo onako kako mi zaslužujemo, da bi se s nama postupalo kako on mm -hmm. zaslužuje. E, onda dalje da je on bio osućen zbog naših grijeha u kojima nije imao udjela, da bismo mi mogli biti opravdani njegovom pravdom u kojoj mi nemamo udjela. I on je presprpio smrt koja je bila naša da bismo mi mogli primiti život koji je bio njegov. Ovaj dio ovih par rečenica, dakle ovdje je želja vjekova, jako dobro u stvari opisuje koji je dio njegov, koji je dio u stvari naš, to jest da nijedan dio u stvari nije naš, nego jedino mi možemo biti spašeni ili opravdani i primiti život ako prihvatimo ono što nam on nudi. Da, tako je. Znači, ono što smo ovdje mogli vidjeti da je Krist na sebe preuzet tu kaznu uh -huh. i grijehe čovječanstva kako bi mi mogli primiti dobiti tu njegovu pravednost i imati priliku za vječni život. Da. Idemo sada dalje na treći dio ove lekcije. Slobodan pristup prijestolju milosti. Imajući Krista kao našeg velikog svećenika, kako možemo pristupiti prijestolju milosti? Možemo pristupiti sa smjelošću, slobodno, bez ikakvog okljevanja, bez nekakvog straha. E, to je apostol pavo govori u poslanici Hebrejima, on poziva vjernike, ali ne kaže samo drugima, to znači kaže i sebi, kaže pristupajmo. Pristupajmo dakle sa smjelošću prijestolju milosti da primimo milosrđe i nađemo milost u, za pomoć u pravi čas. E, kada ovo vidimo i kada razumijemo u stvari Božju ljubav, nećemo onda više čekati niti trenutka ili čekati možda neku situaciju koja će biti povoljnija ili kada ćemo misliti da ćemo biti spremni prići Bogu ili da ćemo biti dostojni, nego znamo da nas Bog želi je prihvatiti nas takve kakvi jesmo. Ali ono što bih rekao da ovdje trebamo imati na umu, sama ta činjenica da nas Bog prihvaća upravo takve, da je On neizmjerno milostiv, ne smije nas dovesti do toga da gledamo na taj korak olako. Ovdje nas u primjeru opisuje što to znači, koliko duboko znači, to iskustvo treba biti i kakvo to iskustvo ako istinsko mora biti. Ovdje nam kaže naša volja mora se u potpunosti pokoriti Božoj volji, a naši osjećaji, želje i interesi i čast u potpunosti poistovjećeni s napretkom Kristova kraljevstva i čašću njegova djela. Mi stalno moramo primati milost od njega, dok će Krist prihvaćati stalnu zahvalnost od nas. Što nam ovo ovdje govori? Pa da taj korak to pristupanja sa smjelošću, sa slobodom, ne znači da možemo to činiti ovako, nego to u stvari zahtjeva potpuno predanje mm -hmm. Bogu. Da. A B pitanje, kakav će biti rezultat naše povezanosti s Kristom? Evo dalje nam se govori o tome da ne smijemo misliti da imamo neotuđivo pravo na Božju milost, samo zato što smo vidjeli sad u ovom prethodnom pitanju i ovdje nam se govori o tome samo zato što je Bog tako milostiv, što nas On prihvaća, što nam želi pomoći, da ne smijemo to uzeti zdravo za gotovo ili olako što smo rekli i postati nemarni, ravnodušni i popusljivi prema svojim slabostima, jer kaže, Krist nije sluga grijehu, i On nas je došao osloboditi od grijeha, mm -hmm. došao nas je spasiti da. od grijeha, ne spasiti nas u grijehu. I zbog toga će neizbježan rezultat naše povezanosti s Kristom biti to da ćemo bi mi biti očišćeni od grijeha, da će u nama se stvoriti ono što smo ovdje vidjeli. Dakle, novi osjećaj, nove želje, interesi, nove, novi motivi. E, I Božja volja će biti ono što sila koja će upravljati našom voljom. I e, to je u stvari rezultat, to je rezultat koji Bog želi da se vidi u svakome od nas i to će se vidjeti kad On bude upisao svoju volju, svoj zakon u naša srca. I onda se ovdje govori da i sa tim uspjehom, i kod tog uspješnog rezultata nijedan iskreni vjernik koji dakle, poznaje Boga i poznaje u stvari onda i sebe, da On neće smatrati da je On dovoljno dobar, da je On savršen, da je On dostigao nekakvu dovoljnu razinu, posvećenje ili savršenstva, nego da će se u svemu uvijek vidjeti svoju besmoćnost i potpunosti se oslanjati na njega. I ovdje kaže da će onda on biti iznenađen kada čuje poruku i prihvaćanje od Boga gdje Bog kaže vi ste ispunjeni u, u Kristu. Da, i kada on bude povezan na taj način s Kristom, on će također biti spreman i ohrabrivati druge mm -hmm. vjernike da budu jaki i snažni u vjeri, te će poticati na ljubav i na dobra djela. Tako je, ovdje se daje ovaj dio, jedan primjer govori o tome, da je to isto jedan sastavni dio u stvari, mm -hmm. da i oni koji ne osjećaju stvarnu potrebnu zajedništa i sastajanja sa dakle i drugim vjernicima, da u stvari ne cijene tu pomoć koju je Bog odredio mm -hmm. za nas dok smo na ovoj zemlji. Dakle, tu pomoć zajedništa i taj blagoslov zajedništva. Da. Idemo sada na četvrti dio lekcije. Držanje Božje dobrote u fokusu našeg uma. Kakav će biti rezultat ako zanemarimo tako veličanstveno spasenje? Rezultat će biti tragičan i ovo je znači u stvari zanemarivanje veličanstvenog spasenja znači odbijanje djelovanja Svetog Duha na nas i poziv, odbijanje poziva Svetog Duha koji nam upućuje na naše pogreške, upućuje nas na to da nam je potreban spasitelj. I e, ovdje nam se kaže kako ćemo li mi umaći zanemarimo li toliko spasenje ako mi dakle i ako smo primili spoznaju onoga što je istina odbacujemo to i ne želimo pristupiti Bogu da on nas, od nas ukloni grijeha nego želimo hoditi svojim putem ostati u grijehu onda on više nas ne može on, on ne može nas prisilno nekako spasiti i osloboditi od grijeha jer budući da imamo, mi imamo slobodnu volju i kaže iskorištena posljednje Iskorišteno je posljednje sredstvo božanske milosti. Nema nekakve dodatne sile e, kojom će Bog dakle, promijeniti našu volju nakon što smo mi donijeli odluku. I to trebamo biti svjesni da smo mi ti koji donosimo odluku i ne trebamo se nadati da ako mi konstantno donosimo loše odluke ili odbijamo pozive svetog duha, da će nas Bog nekako prisilno e, natjerati ili ugurati u spasenje protiv nekakve naše volje. I onda kada to razumijemo, trebamo biti svjesni da svakog dana u stvari se događa, e, događaju te odluke i svakog dana smo mi na neki način u iskušenju, s so oto nas želi navesti da idemo krivim putem, Bog nas poziva k njemu i to dijelo onda odlučivanja kojem ćemo smjeru ići, kako ćemo koračati se odvija svakoga dana. Da, i neka nam Bog pomogne da uvijek možemo donijeti dobru odluku i da mu se možemo predati. A sada idemo dalje na b pitanje, koje nas pita zašto bismo se e, često trebali prisjećati događaja u kojima nas je Bog izbavio i kakav primjer su nam adventistički pioniri ostavili u tom pogledu. Ovdje se govori o primjeru Izraelaca uh -huh. koji su, e, ovdje su oni su često podizali spomenike ili su neke događaje koji su se dogodili e, izrisali u pjesničkim e, stihovima kako bi ih lakše mogli se zapamtiti i prenijeti novim generacijama. I ovdje kaže isto tako da e, su posebni napor i ulagani kako bi se ti spomenici očuvali, kako bi e, i buduće generacije mogli imati e, vrlo jasan, jasnu sliku o tome kako je Bog djelovao i kako je Bog e, pomogao svom narodu, da bi u njihovim umovima bila vrlo jasno urezana Božja dobrota i Božja milost. To su isto tako e, i pioniri, E, naglašavali i ponavljali e, jedni drugima, jedni druge time i ohrabrivali. I u stvari time mi pomažemo i sebi i drugima da ne zaboravimo, da ne izgubimo iz vida tu Božju dobrotu i Božju milost koju nam On pokazuje, ali koju smo mi, e, budući da smo ljudi, jedna od naših glavnih karakteristika, naših je da zaboravljamo, ako to ne budemo činili, mi ćemo to lako zaboraviti i lako ćemo biti i obeshrabreni lako ćemo i pasti u iskušenju, jer jednostavno se nećemo imati na umu koliko je Bog dobar i koliko je On sve činio za nas. I onda, kada to ne činimo, dakle, ono što se ovdje, ono što ovdje ovisi o tome, je što će za nas biti glavna stvarnost, što će za nas biti prava stvarnost. Ako mi stalno razmišljamo o tome koliko je Bog dobar bio prema nama do sada, to će za nas biti prava stvarnost. To neće biti samo nekakva uh, nešto što ćemo čitati, što nam je abstraktno, što uh, čitamo iskustva možda iz Biblije drugih ljudi, ali kada mi slušamo iskustva naših bližnjih ili kada se mi dijelimo svoja iskustva sa Bogom, to je za nas To će za nas onda biti stvarnost i mi nećemo tu stvarnost u stvari moći zaboraviti. To nam se ovdje upućuje i apostol Pavel i ovdje u svjedočanstvu nam se također daje toj, ta uputa. Da, hvala. I možemo sada ići na zadnji dio ove lekcije. Peti dio koji nosi naslov sigurne staze. Kako možemo biti sigurni na putu u vječni život? Ne smijemo biti najvini i smatrati mm -hmm. da u nekom trenutku će, dok smo na ovoj zemlji, borba završiti. Mm -hmm. Da ćemo se moći opustiti, hvaliti se pobjedom možda, da smo mi spašeni, da više ne postoji mogućnost za nas sotona Napada ili nas iskuša Trebamo biti svjesni dakle, gdje se nalazimo I ovdje kaže nam U hebrejima ovi stihovi nam kažu ne odbacite svog pouzdanja Ta postojanost vam treba da, izvrši, da biste izvršivši bolju Božju zadobili obećano I kažem dalje Ono što je sigurno za nas je ta vjera, dakle pouzdanje u Božje obećanje, pravidljivi će od vjere živjeti I to je dio stiha Na koji Koji nam daje ohrabrenje ali imamo dalje i upozorenje kaže ali ako otpadne u njemu nema ugode duši moje. Ali mi nismo od onih koji otpadaju na propast, nego oni koji vjeruju na spas duše. Ovdje u isto vrijeme dakle imamo i ohrabrenje i upozorenje. Dakle važno je da se vjerom pouzamo u Boga i e, imamo jasne imamo jasne standarde koje Božja istina, Božja istina, Božja riječ nam postavlja, ali da budemo isto tako svjesni da to nije dovoljno da se učini jednom nego da se u tome ustraje. I ovdje nam se govori dalje, u to jest govori se o našem stanju da trebamo biti svjesni našeg stanja, ako smo neposlušni, ako su naši karakteri u neskladu s božjim pravilima, moralne vladavine, govorili bismo laž kad bismo rekli ja sam spašen. I ovdje smo stvari jedini način da budemo sigurni na putu u vječni život je da stvarno hodimo tim putem naprijed. Dakle mm -hmm. ne možemo niti stajati na mjestu, smatrati da smo posjeli nekakav kakva koja je dovoljna, nego možemo jedino hoditi naprijed. A ovdje kaže, ako ne napredujemo iz pobjede u pobjedu, duša će biti povučena natrag u propast. Da, znači, dok god traje naš život, traje i ta borba. I kao Tako što je. smo čuli, znači, kroz vjeru Isusa Krista i to njegovo dijelo odkupljenja na križu, mi možemo imati tu sigurnost. Uh -huh. I sada zadnje B pitanje. Koje su glavne karakteristike Božjeg naroda u ovim posljednjim danima? Ovdje se na dva mjesta u otkrivenju govori o tome kako je, dakle, na posebnu pažnju i trud ulaže u to kako bi uništio one koji služe bogu i ovdje su navedene karakteristike oni drže božje zapovijedi i imaju svjedočanstvo isusa krista na drugom mjestu kaže da oni imaju drže zapovjedi božje imaju vjeru isusovu i ovdje malo i u bi opisano o tome što znači ta vjera isusova kaže vjera u Kristovu sposobnost da nas spasi obilno i potpuno i u cijelosti predstavlja Isusovu vjeru. To je ono što e, je u stvari ključno da svatko od nas iskusi osobno. Jer poznavanje Božjih zapovjedi, e, dakle, teoretsko nam neće to omogućiti, ali ova Isusova vjera, ona će nam u stvari omogućiti i da držimo Božje zapovjedi. Da. Tako je, hvala. I ovim pitanjem smo došli do kraja ove lekcije i koju poluku bi na kraju želio istaknuti? Pa ova u stvari rečenica koja govori o Isusovoj vjeri, posljednja što smo sad baš upravo bili čitali, dakle ta vjera u Kristovu sposobnost da nas spasi obilno i potpuno i u cijelosti, predstavlja Isusovu vjeru. Ja bih rekao da gledajući Kristovu žrtvu, mi se možemo moliti Bogu da ojača našu vjeru i da ispravno razumijemo i to savršenstvo Kristove žrtve i da ne gajimo nikakve sumnje u našem srcu je li ta žrtva dovoljna, je li ona dostojna da okaje i da plati za sve naše grijehe, nego da prihvatimo, uznamo se u Božje obećanja i tom vjerom u Kristove zasluge onda živimo na ovoj zemlji slobodno, pristupamo prijestom prijestolju milosti slobodno i kroz sve borbe, iako je svaki dan borba, kroz sve borbe onda možemo imati potpuno sigurnost, onda ćemo hoditi sigurno na putu u vječni život. Da. Hvala. Draga braća i sestre, dragi gledatelji, hvala vam što ste i ove subote pratili ovu lekciju s nama i neka nam Bog pomogne da uistinu možemo prihvatiti tu njegovu žrtvu i da možemo biti spašeni. Amen. Amen. Dragi naš nebeski oče, dolazimo pre tebe pri proučavanju biblijskih lekcija i zahvali smo ti za ove dragocijene povuke koje nam ti daješ svoje riječi. Molimo ti ti deluje na srca svakog od nas i pomozi da tvoj sveti duh može raditi u nama i pomozi nam da možemo prihvatiti pozive koje nam ti upućuješ svakoga dana. Oprosti nam sve pogreške i sve ono što činimo protiv tebe, te nam ti pomozi da možemo ispravno postupati u budućnosti, da bismo podložili svoju volju tvojoj volji, te da nas ti vodiš sve bliže tebi, da nas ti oslobodiš od rovstva grijehu. Molimo te pomozi da budemo i na blagoslov svima drugima i da bismo mogli radosno te dočekati i biti s tobom kroz cijelu vječnost. se molimo i zahvaljujemo u Kristovo ime. Amen.